Mobilisis sustav je informatička infrastruktura visoke tehnologije, u potpunosti je hrvatski proizvod, te je internacionalno prepoznatljiv brend na području IT tehnologije i prijenosa podataka. Naši proizvodi su pažljivo projektirane hardverske i softverske komponente koje omogućuju fleksibilnu primjenu u najzahtjevnijim poslovnim procesima. Proizvodimo inovativnu informatičku infrastrukturu za upravljanje industrijskim i poslovnim procesima, te mobilno prikupljanje i prijenos podataka. Mobilisis je jedinstvena platforma koja ujedinjuje različite tehnologije, pozicioniranje, telemetriju, bežičnu komunikaciju, navigaciju i digitalne mape, obradu poslovnih informacija i organizaciju rada. Namijenjena je za daljinsku kontrolu, nadzor, praćenje vozila, kontrolu radnog vremena, kontrolu pristupa, nadzor objekata i daljinsko mjerenje. Mobilisis platforma je u osnovi predefinirana, a zatim se dodatno prilagođava za potrebe korisnika. Broj novih funkcionalnosti, sukladno zahtjevima i potrebama naših korisnika, konstantno raste. Pružamo zaokruženi proces implementacije i izvedbe, uključujući definiranje poslovnih zahtjeva, razvoj funkcionalnih specifikacija u suradnji s klijentom, dizajn sustava, razvoj hardvera i softvera za potrebe klijenta, instalaciju i korisničku podršku. Naše upravljačke jedinice odlikuje prije svega pouzdanost te fleksibilnost u mogućnosti priključivanja raznih senzora, od čega je u najvećoj primjeni senzor razine pogonskog goriva u spremnicima vozila. Mobilisis MaxSense sustav pruža rješenje za nadzor uličnih parkirnih mjesta u bilo kojoj situaciji. MaxSense je sustav praćenja zauzetosti vanjskih parkirnih mjesta i parkirališta gdje se senzori moraju ugraditi u zemlju. Sustav se temelji na tehnologiji magnetnog polja i otkriva automobile mjerenjem promjene koje uzrokuju na promjenu na zemljino magnetsko polje. Statički, otkrivanje prisutnosti i dinamički, ulaz, izlaz, detekcije. Kada vozilo ulazi u prostor parkirnog mjesta, metalni dijelovi vozila iskrivljuju zemljino magnetsko polje, a podaci sa senzora se pomoću ekspertnog sustava prerađuju i prijavljuju u sustav. MaxSense senzor se može instalirati na bilo kojoj podlozi koja omogućuje rezanje pilom. Oni čak mogu biti instalirani pod gumene uspornike ili u podzemne cijevi, kanalizaciju ili na stropu višekatnih parkirnih garaža za otkrivanje automobila u razini iznad. MaxSense tehnologija patentirana je u cijelom svijetu od strane Mobilisisa i na tržištu je prepoznata kao najpreciznija tehnologija detekcije vozila u mirovanju. Kontinuirano radimo na poboljšanju MaxSense sustava konstantnim razvojem kompleksnih algoritama, bazama podataka otisaka vozila i podatkovnih filtera kako bi se izbjegla mogućnost krive detekcije. Putem naših ispitnih polja i parkirališta u krugu sjedišta tvrtke i ostalih ispitnih polja i parkirališta diljem Europe, svake sekunde milijuni detekcija i uzoraka stižu u infrastrukturu Mobilisis poslužitelja. Mobilisis.